Što biste voljeli ostaviti za sobom za 100 godina? Ovdje sam napisala sve kako će budućnost izgledati. Kako ćemo živjeti, što ćemo jesti, sve. Jedva čekam da to pročitam za 100 godina. Da ću imati 108 godina. To nije tako puno. Mislim, kad otkrijem lijek za dugovječnost, to će biti normalno. A što ćete vi ostaviti za budućnost? Besplatno predajte predmet ili fotografiju u Vremenski trezor već danas. Zagrebačka banka.